Vlada danas donosi odluku o službenom kraju epidemije, ne pandemije, jel? Koje je vaše mišljenje kad pogledate sad retrospektivno sve unatrag? Pa jedna velika prevara. Od početka smo to tvrdili, skakali su nam po glavi svi, difamistički su nas vrijeđali, proglašavali nas najridikuloznijim imenima, a danas vidimo da je Most od početka bio na braniku istine. Podsjetit ću vas, molim vas, pa me nemojte nešto izostaviti. Dakle, šef CEO Pfizera je u Briselu rekao da nikada Pfizer nije radio nikakva istraživanja o sprječavanju širenja virusa cijepljenih. Nikada. Nas je Beroš i Plenković lagali su nas i rekli su da se COVID potvrde uvode zato da se spriječi širenje. Potrošili su 50 milijardi kuna na mjere koje uopće nisu ničem služile. 50 milijardi kuna. Pa zamislite što se sa 50 milijardi kuna moglo napraviti dobrog, evo, u školstvu, na primjer, ili u nekom drugom sektoru. Uveli su lockdown, iako su od početka znanstvenici, ne neke babe vange, evo, profesor dr. Ioannidis sa Stanforda, najveći epidemiolog na razini svijeta, jedan od 6 najcitiranijih znanstvenika svijeta, je od početka govorio da je lockdown potpuno pogrešan i da se ne smije uvoditi. Ismijavali su njega, pa i našu ekipu Lauca i neke koji su bili glas savjesti. Trpili smo mnogi medijski linč, prokazivanje, ali evo, ustrajali smo do kraja, danas se vidi da smo bili potpuno u pravu. Dakle, Plenković je na daljinski Brisela, on nije gospodar nigdje. Ne znam sad kako bi rekao, ne govorimo o njegovim privatnim dimenzijama, ali on nije gospodar nigdje i on samo slijepo izvršava ono što njegovi gazde iz Brisela mu kažu. On nema svoje ja, nije ga imao 1991. nema ga ni danas. Po pitanju mjera smo u jednom trenutku bili i među najliberalnijim zemljama svijeta, dakle nakon onog prvog lockdowna. Nakon toga smo završili top 10 zemalja na svjetskoj razini po smrtnosti od posljedica. Sad ću vam sve reći. Komplikacija COVID-a. Sve ću vam sad reći. Dakle, nitko od nas nikada nije tvrdio da virus ne postoji. Molim vas ako me budete citirati. Kao što nitko od nas nikad nije tvrdio da gripa ne postoji. Ali, ajmo govoriti o podacima. Evo, tu sam unutra pa vam mogu kazati. Od 0 do 20. godine života smrtnost je 0,01%. A znanstvenici danas kažu, ne Marin Miletić, znanstvenici, da za zdrave i mlade ljude je virus COVID-a 1000 puta manje opasan od gripe. To znanstvenici kažu, to nisam ja rekao. I tu sva priča završava. Tu sva priča završava. Tako da, od početka smo upozoravali da mjere koje se uvode, lockdown, meni je jako simptomatično, da ne kažem smiješno, da danas nitko ne govori o tome od kuda nam povećanje 300% djece mentalna i psihička oboljenja kod naših klinaca. Od kuda nam, valjda od zatopljenja. Od kuda nam najveći broj suicida ikada u Republici Hrvatskoj, kod adolescenata. Valjda od global warming, ne, po nekima. Pa zato jer su klinci bili zatvoreni, jer im je oduzeta sloboda. Zato jer u mojoj Rijeci je bilo zabranjeno jedriličarima da izađu van u svoj jedrilici na more. Zato jer se ljude tlačilo i pritiskalo. I danas vidimo koliko imamo problema radi toga. Dakle, pristup je trebao biti potpuno drugačiji. A vi se sjećate, od toga kad se na početku govorilo, mi to nismo tvrdili, da je virus pušten iz famozne Kine, pa je bila opća zezancija, he, a danas je to u mainstreamu. Kažu da, otišao je tamo iz Wuhana. Tako da danas je sve jasnije, da je to bila jedna zanimljiva situacija na razini cijelog svijeta. Ono što mogu najaviti, evo, male ekskluzive, da krajem lipnja najveći znanstvenici svijeta, jedni od najvećih znanstvenika, neki preko Zooma, neki uživo, mnogi uživo, genetičari, doktori molekularne biologije,
i epidemiolozi doći ovdje u Hrvatski sabor u mojoj organizaciji i javno će znanstveno progovoriti što smo naučili u 3 godine o pandemiji i što su nam neki namjerno radili tijekom te 3 godine. Pa što je vama osobno bilo najteže u epidemiji, tijekom karantene, i da prokomentirate iz jednog političkog konteksta, izbori su bili 2020. u srpnju, kada je tada rekao da je pobjedio koronu. Plenković laže i ne prestaje lagati hrvatski narod. Od početka on gleda u oči, ne trepne i laže. I lagao je o toj pobjedi nad koronom, laže hrvatski narod da Hrvati žive kao u Švicarskoj, to je čovjek izjavio, nije trepnuo, da mi živimo otprilike kao ljudi u Švicarskoj. Lagao je za inflaciju, znači što god kaže laže, on laže da daje hrvatskim građanima nešto, oduzima gradovima, smanjuje prireze, onda laže da će on povećati plaće, igrokaz nad igrokazima. Ali evo, imao je dobre učitelje, lutke uvijek imaju dobre učitelje, lutke na koncu, ovi iznad njih, oni su uvijek dobri učitelji, pa on samo radi ono što mu je rečeno da radi. Meni osobno je bilo najteže kada sam odlazio u Rijeku po bunkerima i po skrivenim mjestima na svete mise, zajedno s mnogim svojim Riječanima, jer kao bile su zabranjene, ali su cijelo vrijeme bile svete mise, samo svećenici radili skrivečki. I bilo mi je najteže kada sam se svađao s policijom između Kastva i Matulja, jer mi nisu htjeli dati 100 metara da prođem, 100 metara od moje kuće uđem u trgovinu. Tu uvijek mi padne Anka Mrak-Taritaš i njezina izjava da necijepljenima ne treba dati da idu po kruh. Budući da sam tada imao feeling kako će ovo završiti, bez ikakve zloguke radosti i nekog proroštva, bit će zanimljivo prije izbora kad počnem puštati po svojim društvenim mrežama izjave svih svojih kolega. Imam ih sve. Pa evo, čekam izbore pa ćemo malo ljude posjetiti ko je šta govorio, ko je kako vrijeđao ljude i šta su izjavljivali. Toliko od mene. Možete malo više optimista na koje ste išli? Ne. Evo, ne. Bio sam vrlo jasan. Dakle, na van je bilo tako da je zabranjeno, ali većinom u svim biskupijama su mise skrivečke države. Evo ga. To je to. Hvala vam.